Hvaljen Isuse Marija, poštovani gledatelji, i radostan vam Uskrs. Tradicionalno u emisiji Vjera i nada nastojimo povodom svetkovine Uskrsa ugostiti biskupe crkve u Hrvatskoj. Čast mi je u današnjoj emisiji pozdraviti gospičko-senjskog biskupa monsinjora Zdenka Križića. Gospodine biskupe, hvala vam na odazivu i radostan vam Uskrs. Hvala lijepa također i vama. U središtu Hrvatske, povezujući sjever i jug, nalazi se Gospičko-senjska biskupija, poznata po crkvi hrvatskih mučenika. O kakvoj crkvi i svetištu se radi? Pa poznato je da je inicijativu za gradnju te crkve imao monsinjor Bogović, moj prethodnik. On je povjesničar pa je osjetljiv na neke teme. Naime, ono što ga posebno dirnulo, to je na tom mjestu je bilo teško stradanje hrvatskog naroda. Međutim, nije bilo tamo nikakvog znaka, nikakvog obilježja, nikakve spomen ploče. Jednostavno kao da se to dogodilo ne znam kome. Onda je on pokrenuo tu inicijativu da se tamo izgradi jedna crkva koja bi bila crkva hrvatskih mučenika. Činjenica je da hrvatska crkva ima svojih mučenika koji su proglašeni svetima ili blaženima, od Nikole Tavelića, Marka Križevčanina, tu su i drinske mučenice, tu je blažena Alojzije Stepinac. Ali ima i toliko drugih mučenika koji nisu službeno proglašeni ni blaženima ni svetima, ali su i oni dali svoje živote za vjeru. Tako da ti ljudi zaslužuju jedno mjesto naše zahvalnosti njima i naše zahvalnosti Bogu za njih. Zbog čega je važan taj pogled u prošlost i žrtvu naših prethodnika? Ma prije svega važno je da kao narod njegujemo jednu tako važnu krepost, a to je zahvalnosti. Da ne zaboravljamo ono što su drugi učinili za nas. Jer ti ljudi su davali svoje živote za svoj narod, svoju domovinu i svoju vjeru. Ne smijemo zaboraviti da je u povijesti bilo daleko većih i moćnih naroda nego što je hrvatski i nestali su. Nema ih više. Mi smo još tu, iako smo živjeli na jednoj vjetrometini gdje se sukobljavali svjetovi. Bilo je puno žrtve, ali još smo tu. Stoga moramo biti zahvalni onima koji su nam omogućili da još možemo biti tu, da jesmo. Narod koji ne poznaje svoju prošlost, pogotovo one slabosti, bit će prisiljen da ih ponovi. Stoga u povijesti moramo upoznati i naše promašaje, naše grijehe, da ih ne ponavljamo, ali isto tako naše žrtve, da to pobudi u nama entuzijazam i danas da sa žrtvama sve je moguće. Bez žrtve neće se ništa ostvariti. Već 3 godine ste biskup Gospičko-senjske biskupije. Kakva iskustva nosite? Pa nosim pozitivna iskustva. Pozitivna iskustva. Dobro sam se iznašao, iako je to za mene sve bilo novo. Novi kraj koji nisam poznavao i nova služba koju sam poznavao još manje. Ali mogu reći da iskustva ove 3 godine su mi vrlo pozitivna. To ne znači da je sve dobro, da je sve onako kako bih želio, ali sumirajući zadovoljan sam. Koje su to onda radosti i boli s kojima se susrećete u vašoj službi? Pa od radosti istaknuo bi prije svega tu radost kad se vidi toliko još ljudi koji imaju ne samo tradicionalnu vjeru, nego iskustvenu. Ljudi koji jednostavno pokazuju da je evanđelje njihov život. Nisu to bezgrešni ljudi, nego
ljudi koji zbilja Boga vole, koji žele živjeti u skladu sa Božjom voljom. A ako bi govorio o nekakvim žalostima, istaknuo bi dvije. Jedna je iz biskupije se naš narod iseljava. Ona postaje sve praznija. To je prelijepi kraj. I nije kraj koji ne daje mogućnost za kvalitetan život. Ali evo, nešto fali. I ljudi odlaze i sve je manje. I druga bol ili žalost mi je uvijek kada čujem nekada od župljana da nisu zadovoljni sa župnikom. Ja mogu reći u mojoj biskupiji zbilja imam predivnih svećenika, dobrih i tako. Ali evo, nađe se pokoji koji nekako ne nudi sve ono što bi trebao nuditi. I ne daje sve ono što jedan svećenik treba dati. Narod to prepozna. Onda kad se požale, jednostavno ta žalost u mene uđe i nije se lako osloboditi. Za svoje biskupsko geslo izabrali ste citat Svete Terezije Avilske, Bog sam dosta je. Pa evo, molim vas, ukratko predstavite nam svoj put, odabir upravo karmelskog reda, a onda i geslo. Što se tiče odabira karmelskog reda, da budem iskren, nisam ja to ni birao. Jednostavno, to je providnost. Što sam ja znao o karmelskom redu? Gotovo ništa, malo ili ništa. Jednostavno, imao sam brata koji je bio kod Franjevaca, to je bila Franjevačka župa. E onda je on izišao i tako. Onda nekako roditelji su nisu želi da idem ponovno tamo, jer evo, kao da onaj ko ode osramoti. Tak se barem gledalo u to vrijeme. I onda je župnik Franjevac i kapelan posebno, onda su oni meni preporučili da idem u Karmel. Da su mi preporučili negdje drugdje, išao i drugdje. Ali evo, zato velim, to je providnost. Jasno, nisam se nikada pokajao i sad kad gledam, mislim da bi nikada mogu izabrati neki drugi put. A što se tiče gesla, ja sam ga našao kod Svete Terezije i to nije neka fraza koju je izmislio neki, ne znam ni ja, genijalni um, nego to je iskustvo. Ta osoba ima iskustva i kad čitamo njezin život i njezina djela, onda se vidi da zbilja, imajući Boga uza se, imaš sve. I sve se može realizirati. Baš one Isusove riječi kad šalje svoje učenike da idu propovijedati, poslao ih je bez ičega. A onda kad se vraćaju, pita ih, je li vam što nedostajalo? Kažu, ništa, gospodine. I to je velika istina. I moja je želja također da tu istinu što više produbim, da ona postane koliko je moguće više moje iskustvo. Koliko vam upravo sveci, životi svetaca karmelskog reda pomažu u vašoj biskupskoj službi? To su ljudi koji su htjeli do kraja biti ono što jesu. I smatram da je ne nemoguće, nego ružno i ne isplati se nešto biti napola. Jer to ne daje nikakvu radost, nikakvo zadovoljstvo. Nego ili biti ili ne biti. Između toga nije pravo. Tako da sam i kod njih, ono što sam vidio, to je da su za Boga bili spremni žrtvovati sve i njihovo iskustvo je da žrtvujući sve imali su puno više. Kako crkvu, koja je u istimah i sveta i potrebna čišćenja, promatrati u kontekstu optužbi za seksualna zlostavljanja i prikrivanja istih? Dobro, sad je to aktualno, ali kako je uopće promatrati u bilo kojim grijesima? Mi znamo, crkva je
sveta i grešna. Ona je sveta po Božjoj prisutnosti i Božjoj milosti, ali evo njezni članovi nose i on mnoge slabosti, mnoge mane. I to će i ostati. Stoga nije toliko problem slabosti koji nosimo. Nego je problem ako te slabosti postanu opcija. Postanu izbor. Isus će reći u Evanđelju, svjetlo je došlo na svijet, ali su ljudi više voljeli tamu. E ovdje je problem. Isus zna da smo mi slabi, da smo grešni, ali ne može prihvatiti to da njegov učenik zavoli tamu, odnosno grijeh. Zato kad promatramo te grijehe i ove koje ste naveli, to je već deformacija. To je grijeh koji se već utjelovio. I to je ono što nas žalosti i što uzrokuje bol i cijeloj crkvi. Žrtve i njihove rane traže iscjeljenje. Što je činiti? Pa nikad niko pomisli da ono što trebamo činiti to je obeštetiti žrtve. Žrtve svoje rane ne mogu zavijati sa novčanicama. Rane su rane. Prije svega treba biti blizu tim ljudima. Treba vidjeti koliko su ti ljudi slomljeni. Da bismo onda vidjeli na koji način im pomoći. Da nadiđu neke stvari. Da ih, rekao bih, oproste u smislu da sebe rasterete. Jasno, svaki slučaj treba vrednovati na poseban način. I tu je važno činiti sa strane crkve za te osobe ono što je potrebno da njihov život ponovno se rascvjeta, da tako veli. Teško je reći konkretno u nekoj formuli treba činiti ovo ili ono. Treba činiti puno, ali vidjeti gdje je rana najveća. I onda na koji način izići u susret tome da ta rana počne zacjeljivati. A počinitelji, kako gledati na njih? Oni se trebaju pročistiti. Jer za svaki grijeh potrebno je ispaštanje. Jer to je način čišćenja. Zato počinitelji moraju biti svjesni da oni trebaju platiti određenu cijenu svoga grijeha. I ovdje nije pitanje tražiti načina na koji bi se neko trebao izvući. Ma to još više može naškoditi osobi. Nego počinitelj mora stati pred Boga, tražiti Božje milosrđe, Božje praštanje, praštanje od onih kojima je učinio nepravdu i pokušati radikalno promijeniti svoj život. To je jedini put. Ako zbilja osobe iskreno čeznu za spasenje. Kako povezati onda pravdu i dar oprosta? Oproštenje ima za cilj da osobu rastereti. Prije svega osobu koja je povrijeđena, kojoj se učinilo zlo. Da se rastereti i tog počinitelja. U smislu da ga ne nosi stalno sa sobom kao teret. To je ono što treba žrtva činiti. Međutim, pravda mora odraditi svoje. Osoba koja je počinila kakvo zlo, ona, kao što sam spomenuo, treba to ispaštati. I tu su te institucije unutar crkve i izvan crkve koje trebaju o tome donijeti sud. Praštanje, ono je potrebno, ono donosi korist svima. Svima. To nije praštanje da se nekome prašta, pa evo, to zaboravljamo, ide se dalje. Ne.
osoba ne znači ni, možda ni primila praštanje. Može joj bi štetiti u smislu ako ne promijeni svoj život. Jer neko može pomisliti da može i nastaviti, da će mu se praštati. Ne, takva osoba, njoj se može oprostiti, treba oprostiti, ali ona za svoje posljedice mora odgovarati i snositi te posljedice i na kazneni način. Kakvu promjenu donosi Isusovo uskrsnuće konkretnom čovjeku koji danas živi u Hrvatskoj? Bez uskrsnuća, bez tog dubokog uvjerenja da naš život nastavlja, mnoge stvari gube smisao. Kako naći onda entuzijazam za žrtvu? Kako onda naći motivaciju za poštenje, za pravednost, za praštanje, za sve vrijednosti, ako to sve zajedno umire s nama? Zapravo Isusovo uskrsnuće je poziv nama da živimo život danas takav da on može biti ispunjen vrijednostima koje ne umiru. I te vrijednosti onda postaju snagom, da tako kažem, našeg uskrsnuća. Da, svjesni smo kako je Kristovo uskrsnuće i povijesni i nadnaravni događaj, no ipak, radi se o odmaku od 2000 godina. Što nam je danas potrebno da povjerujemo? Prvo što moramo znati to je da je vjera dar. Nije to postignuće. Istina, čovjek po svojoj prirodi je vjerni. Pa kaže se s pravom da se ne poznaje ni jedna civilizacija povijesti koja nije bila religiozna. Prema tome, to je urođeno čovjeku. Međutim, da bi spoznao pravoga Boga, taj Bog se mora objaviti. Jer ga čovjek nije mogao svojim ljudskim snagama spoznati. Zato je imao Boga i sunce i mjesec i prirodne sile, dok nije se susreo sa pravim Bogom. Stoga, to je dar. Bog nam se objavljuje, ali se moramo otvoriti toj objavi. Kad se čovjek zatvori svojoj vjeri, u vjeri i odnosu prema Bogu, onda nema tog znaka koji će mu biti dovoljan da on povjeruje. Zato Isusu bilo stalo da jače povjeruju oni koje on odabrao da budu navjestitelji ili, kako će Isus reći, svjedoci. Jer to su ljudi koji su u njega i vjerovali, ali njegova muka i smrt ih je pokolebala. Oni to nisu očekivali. Njihova očekivanja su bila nešto drugo. I sada Isus želi u njima povratiti vjeru i pouzdanje, da bi mogli shvatiti cijeli misterij njegove patnje, a onda i njegova uskrsnuća. Tako da onda oni će biti ti koji će biti autentični svjedoci njegova ne samo uskrsnuća, nego njegove prisutnosti u svijetu. Spomenuli ste autentične svjedoke, a kako danas biti autentični svjedok Isusova uskrsnuća? Zna se što je to autentično. To znači živjeti ono što vjeruješ. Bez toga ne ide. Kaže se s pravom da onaj ko ne živi ono što vjeruje, vjerovat će ono što živi. I tu je problem.
ako osoba ne živi svoju vjeru, onda ona će neki način postati ili razlog sablasti, ili će biti protuznak. Zato kršćanin, ako hoće biti autentični Isusov svjedok, mora biti nositelj Isusova života. A to su prije svega ljubav, pa i sve druge kreposti. Isus će reći učenicima, ljubite jedni druge, potom će svi spoznati da ste moji učenici. I to ostaje zapovijed po kojoj će Isusov učenik biti prepoznat zauvijek. Koji je ulog koji učenik mora dati? Koliko će ga to stajati? Pa stajat će puno. Svi mi znamo da nije lako biti dobar. Nije lako biti velikodušan, uslužan. Ma sve kreposti koštaju. Znamo također, ako hoćemo biti loši, ne treba nikakav napor. To će ići samo od sebe. Ali ako hoćemo biti dobri, onda moramo stalno pobjeđivati neke otpore u sebi. Da se oslobodimo egoizma. Da znamo živjeti s drugima i za druge. I nije to lako. Stoga bez žrtve nema. Bez borbe sa sobom nema. Sjeći svoju oholost, svoj egoizam, svoje mane. I u tom smislu je i učenik Isusov predstavljen i od Isusa, a kasnije od apostola Pavla, kao borac. Ne zato što želi biti, nego bez borbe i napora nema većih postignuća. Ono što će vam Pavao II. U Solinu na susretu sa mladima reći, ne vjerujte onima koji vam nude laka obećanja. Bez križa i žrtve nema velikih postignuća. I to je istina. I za sam kraj naše emisije, gospodine biskupe, molim vas, uputite nama i našim gledateljima poruku povodom Uskrsa. Uskrs nam kaže da je Bog jači od svakog našeg stradanja, naših problema, naših patnji. Svi mi imamo neke svoje patnje. Svi mi nekad klonemo, osjetimo da dalje ne možemo. A Uskrs je poruka da je život u nama jači od toga. Da sa Božjim životom možemo nadvladati. Nekad moramo pogledati i prirodu koja nam samo potvrđuje neke istine. Ko od nas nije vidio travu koja probije asfalt? Pitamo se, pa gdje je snaga toj travi? Ta snaga je u nama, u našoj vjeri. I ići s Bogom znači moći nadvladati sve protivštine života. Jer nema za Boga nekog problema koji nema rješenja ili neke situacije koja nema izlaza. Uskrs je poruka, život pobjeđuje. I vjeruj u taj Božji život u sebi i nemoj se nikada predati. Gospodine biskupe, hvala vam na izdvojenom vremenu i sudjelovanju u emisiji Vjera i nada. Hvala i vama i još jednom vama i svima koji će gledati ovu emisiju. Sretan i blagoslovljen Uskrs. Poštovani gledatelji, u ime ekipe emisije Vjera i nada želimo vam radostan Uskrs. Do sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!